Nalazimo se u dijelu budućeg dnevnog boravka koji se nadovezuje na kuhinju i blagovaonicu. Klijenti ovdje ne žele jake boje, a najbitnije im je dobiti ugodan prostor za odmor. Prije nego izradimo i pokažemo im idejno rješenje, krećemo sa iscrtavanjem i izmjerom prostora. Nakon izmjere i planiranja došli smo do tlocrtnog rješenja, a u obzir smo uzeli sve želje. S obzirom na tlocrt, rješenje se nametnulo samo po sebi. Riječ je o prostoriji u kojoj će se nalaziti sve jedinice dnevnog prostora, a budući da smo kuhinju smjestili u jedini kut bez prozora, dnevni boravak nalazit će se uz prozor i izlaz na balkon. Klijentima smo predložili svjetliju i tamniju varijantu. Iako nisu bili skloni tome, ipak su se odlučili za verziju s jakim bojama na zidnom namještaju, koji će biti lijep kontrast svjetlim zidovima i sofi. Sada je na redu odabir komadnog namještaja. Mirjana je u potrazi za garniturom u svjetlim tonovima. Nakon što je odabrala model i tkaninu, sve je naručeno. Zidovi su bijeli i klijenti su ih željeli zadržati takvima zbog jake plave na namještaju po mjeri. A sada je vrijeme da sobu opremimo. Kombinirali smo svjetle i tamne tonove namještaja, pa smo tako svjetloj sofi pridružili stoliće u crnoj boji, koji su u kontrastu s ostatkom uređenja. Prostor nismo zatrpavali namještajem jer smo željeli zadržati slobodan prolazak do kuhinje i blagovaonice. Od preuzimanja projekta prošlo je nešto više od mjesec dana. U prostor smo uklopili sve tražene elemente i mogu reći da sam zadovoljna konačnim izgledom.